Vasva Kulić iz Kalesije se sa ovom opakom bolešću bori već godinama. Ona i ostale žene iz udruženja Nije mi krik na različite načine pokušavaju ohrabriti žene da rade na prevenciji raka dojke, a onima koje su već oboljele žele prenijeti svoja iskustva i biti oslonac u njihovoj borbi. Oboljela sam od karcinoma prije 5 godina. Primila sam 42 hemoterapije, imala sam 3 operacije, našla sam utjehu u ovom udruženju. To mi daje motivu, bolji život i snagu mi daje ove moje drage članice. Narcis je cvijet koji simbolizira proljeće, buđenje i novi život. Nije mi krik kroz svoje akcije, uključujući i dan Narcisa, želi doprinijeti povećanju broja pregledanih žena, odnosno onih koje su se odlučile za mamografiju. U svojoj borbi ove žene nisu same. Dokaz tome je i podrška koju su im danas pružile žene iz drugih dijelova kantona, ali i Bosne i Hercegovine. Svake godine dolazimo tu da i podržimo, da se pobudi svijest žena, da idu blagovremeno na liječenje. Žene su poduzetne, pa čak i žene koje su bolesne. To što su one bolesne ne znači da nisu sposobne da se involviraju u procese i da daju svoj doprinos, a i samim tim kad ih podržavamo, dajemo im podršku u smislu da one ne razmišljaju svoje bolesti. Rak dojke je najčešći tumor kod žena i njegovo rano otkrivanje često spašava život oboljele osobe. Otkrivanje bolesti, liječenje i hemoterapije su mukotrpan proces. Ipak, mnogo je hrabrih žena koje su se uspješno izborile sa ovom bolešću i nastavile živjeti sa osmijehom na licu.